Novog takmaca u trci za poziciju župana dočekao je njegov saborski kolega iz redova Mosta. Ja sam iznimno ponosan da imamo jednog takvog kandidata za župana. Sjedim kod njega u Hrvatskom saboru, to je jedan od ljudi koji je pokrenuo teme u Hrvatskoj koje se nisu pokretale, za koje je trebalo hrabrosti i koje nisu bile pokrenute 25 godina. Jedan župan koji će sigurno znati dati zamaha županiji, koji će znati učiniti županiju puno efikasnijom i učinkovitijom nego što je to ona sada. Iako je kandidatura poznata od ranije, politički tajnik Mosta danas je službeno prezentirao gradu. Došao sam se i službeno predstaviti u Dubrovnik, iako sam u zadnjih nekoliko dana u više navrata bio u Dubrovniku i već odavno se zna da sam kandidat za župana. Predstavit ću danas na Srđu i svoje zamjenike župana, od kojih jedan dolazi iz Dubrovnika, a zamjenica župana sa Korčule, tako da sam i time pokrio cijelu županiju, pokazao da će mi biti jednako važan svaki dio naše županije. Odabir zamjenika ponešto iznenađujući. Moji kandidati za zamjenike su Mato Tomljanović, zaposlenik županije, stručnjak za europske fondove, čovjek koji je izrazito stručan, a zamjenica župana je Darija Pecotić sa Korčule, znači žena koja je završila PMF, radi u školi, tako da evo mislim da sam time pokrio sve. Mlada cura 84. godišta, znači jedna mlada ekipa ovako kad se gleda u prosjeku. Iako je županija velika, jedno oko uvijek je na gradu. Ja ću biti župan koji će se jednako ponašati i prema gradu Dubrovniku, što do sad nije bio slučaj, je tu bio na vlasti HNS. Župan nije želio surađivati sa Androm Vlahušićem. Ja ću surađivati sa svakim gradonačelnikom i načelnikom, neovisno iz koje političke opcije dolazi, jer su ga izabrali građani tih jedinica lokalne samouprave. Ako se uzme u obzir da su u trci još i aktualni župan Nikola Dobroslavić i Davor Penić, da se zaključiti kako je pozicija župana očito sve interesantnija iz dana u dan.